Ratni zločinac Biljana Plavšić danas je iz švedskog zatvora doputovala u Beograd. Do stana njene rodbine dopratio ju je premijer Republike Srpske Milorad Dodik. Pretpostavlja se da je avion s Biljanom Plavšić sletio u 13 sati i 30 minuta u beogradsku zračnu luku Nikola Tesla. Međutim, brojni novinari i nešto malo poznanika nakon više od 3 sata čekanja ipak je nisu vidjeli. Biljana Plavšić je iz zračne luke izašla na sporedni izlaz. Tamo ju je sačekao Milorad Dodik, koji je otpratio do stana njezina brata u Katanićevoj ulici. Kako se osjećate samo to? Pa jo, pa šta da vam kažem? Posle 9 godina, biti slobodna, ja ne znam kako će to da bude. Posle dugo godina Biljana je na slobodi, to je važno. Sve drugo više nije važno. Prvih nekoliko dana Biljana Plavšić će provesti u krugu obitelji, a zatim će posjetiti Banja Luku, gdje, kako kaže, ima dosta prijatelja. Svetozar Mihajlović, predsjednik odbora za oslobađanje Plavšićke, kazao je da će sigurno biti različitih reakcija na odluku o oslobađanju. Borila se cijeli rat i na kraju osuđen za svoj narod, a drugi nisu osuđeni. Danas je izašla žena heroj iz zatvora, koja je branila svoj narod srpski čašću i poštenjem. Odgovarala je zato što nije kriva za ništa. Pa ne znam, mislim, koji svi građani ove Bosne i Hercegovine što razmišljaju. Sramotno, zaista. Biljana Plavšić je trebala da bude do kraja tu i da umri u tom zatvoru. Šta je uradila? Nažalost, moja profesorica i sa studija. Nešto što nam se nije trebalo desiti. Biljana Plavšić će živjeti u Beogradu, a samo povremeno posjećivati Republiku Srpsku. Smatra da joj život u Srbiji neće biti ugrožen. Za njezinu sigurnost brinuće se i djelatnici MUP-a Republike Srbije, koji će joj biti na raspolaganju.